102 sata u ribolovu. U organizaciji Športskog ribolovnog društva Šaran započeo je drugi šaranski megakup. Specifičnost ovog natjecanja je njegovo trajanje od 102 sata, tijekom kojih ribiči ne smiju napustiti svoje pozicije. Među 20 prijavljenih ekipa čak ih 5 dolazi iz inozemstva, 4 iz Austrije i 1 iz Srbije. Boruju se isključivo Šarani i Amuri minimalne težine 1,5 kg. Najveći ulov prošle godine iznosio je 720 kg, što je aktualni hrvatski rekord. Natjecanje završava u nedjelju, 6. lipnja, proglašenjem pobjednika i dodjelom nagrada. Sve zavisi o tome kako se ekipa pripremila za natjecanje, znači sama njihova priprema za natjecanje, hrana, prihrana, mamci za šarana i to. A što se tiče vremenskih uvjeta, evo, Božica Fortuna nas ne mazi baš, ali šaranaši inače su takvi ekstremni ribolovci, pa ne smeta to nama. U organizaciji Županijske skupštine Zagrebačke županije i Županijskog povjerenstva za ravnopravnost spolova održan je skup poduzetnica Zagrebačke županije. Sastanak je za cilj imao informiranje poduzetnica o županijskim programima i mjerama za pomoć poduzetništvu u 2010. godini. Izneseni su i podaci o trenutnom položaju žena u hrvatskom poduzetništvu koji govore da se situacija popravlja. Možemo utvrditi da je od 2002. do 2007. godine udio ženskog poduzetništva u Republici Hrvatskoj narastao sa 13% na ukupno oko 25% koliko danas žensko poduzetništvo zauzima udjela u ukupnom poduzetništvu Republike Hrvatske. Čestitam. Vidim da se svi susrećemo sa istim problemima, to je kronični nedostatak nekakvih poticaja od strane države za koje zapravo nismo niti upućeni da na to imamo pravo i da ih možemo dobiti. Osobno smatram da je glavni problem u cijeloj ovoj priči taj što žene, ako su poduzetnice, jako, jako puno rade i možda bi Zagrebačka županija ili nekakva obrtnička komora trebala imati nekakvu kartoteku tih klijenata, odnosno korisnika, odnosno žena poduzetnica, koje bi zapravo redovito obavještavale o tome što im se nudi, na koji način im se može pomoći i koja su njihova prava. Osnovano radi podizanja ekološke svijesti i očuvanja narodne baštine i tradicijskih običaja, Zavičajno ekološko društvo Zaprešić već dugi niz godina sudjeluje u organizaciji mnogih događanja u našem gradu i okolici. Zasigurno najvažnija manifestacija u organizaciji ZEDA su žetvene svečanosti koje za cilj imaju očuvanje i promicanje žetve kao glavnog izvora života na selu. Ove našu tradiciju koje čuva Zavičajno ekološko društvo, dakle 14. žetvene svečanosti i ova lijepa izložba 13 prošlih godina da se vidi kako je to druženje teklo, je velika stvar za grad Zaprešić. Mi smo jedni od rijetkih koji su započeli sa čuvanjem tradicije, žetve kao prve i velike svečanosti u našem društvu, u našem selu. Ova manifestacija je posebna po tome što čuvamo kulturnu baštinu, još jedan put to napominjem, jer imamo što pokazati, a ujedno i pokažemo vama mladima kako je teško bilo nekad doći do kruha. Djelovanje Zavičajno ekološkog društva uključuje okupljanje i edukaciju mladih o vrijednostima tradicije. Tako je društvo organizator kajkavsko-valentinovskih večeri na kojima se svake godine predstavljaju mladi zaprešićki pjesnici sa stihovima na kajkavskom narječju. Uz to članice društva organiziraju radionice malih vezilja za djecu u sklopu projekata Centra za mladež Ljeto i zima u Zaprešiću. Tradicionalno u predbožićno vrijeme društvo organizira i paljenje prve adventske svijeće u vršilnici uz bogati kulturni program. Najprije moramo čuvati svoju kršćansku vjeru i sve običaje i tradiciju što ide uz to. Prvo paljenje adventskog svjetla Zavičajno ekološko društvo tradicionalno već obilježava punih 12 godina. Svaku godinu sve više i više se ljudi okuplja. Znači da smo pogodili i pravu našu, ne temu, nek pravi običaj, i da ljudi su se sve više, više i više počeli okupljati oko toga i zbližavati jedan prema drugome.
Pozivaju se svi zainteresirani koji se žele upoznati sa radom Zavičajno ekološkog društva i njegovim programima vezanim uz očuvanje i promicanje tradicije te podizanje ekološke svijesti na infopunkt u nedjelju 6. lipnja. U razdoblju od 11 do 14 sati moći ćete saznati kako su naše bake vezle stolnjak i posteljinu, što društvo priprema za skorašnje Ivanje i žetvene svečanosti, te kako i vi možete sudjelovati u tome. Podsjetimo da je infopunkt i prilika svim građanima da postave pitanja gradskim institucijama i ustanovama o svemu što ih zanima. Koncert tamburaškog sastava Savski valovi održat će se 4. lipnja s početkom u 19 sati u dvorani Srednje škole Ban Josip Jelačić. 6. lipnja održat će se 4. likovna kolonija Akvarela na Skeli u organizaciji Udruge likovnih stvaralaca Zaprešić i Udruge likovnih umjetnika Samobor. Početak kolonije predviđen je za jutarnje sate, dok će se izložba nastalih radova otvoriti u 18 sati na Skeli Mecave. Završna priredba tečaja ritmike i baleta održat će se 2. lipnja u velikoj dvorani Pučkog otvorenog učilišta s početkom u 17 sati i 30 minuta. Malonogometni turnir u povodu Dana oružanih snaga Republike Hrvatske odigrat će se 5. lipnja u 9 sati na igralištu osnovne škole Antuna Augustinčića. 11. lipnja u 19 sati u galeriji Razvit otvorit će se godišnja izložba polaznika likovne radionice crtanja, slikanja i oblikovanja. Završna priredba i izložba radova polaznika škole stranih jezika Pučkog otvorenog učilišta održat će se 12. lipnja u velikoj dvorani učilišta s početkom u 12 sati. 12. lipnja u 19 sati i 30 minuta održat će se revija đaka i studenata glazbe u maloj dvorani Pučkog otvorenog učilišta. 11. susreti pjevačkih zborova i malih vokalnih sastava Zagrebačke županije nastupit će u velikoj dvorani Pučkog otvorenog učilišta 13. lipnja u 18 sati.